Par riječi o politiki na zabavniku. Ovdje imamo novi broj od 1. januara 2021. Politiki na zabavnik i njemu cijena kao jedan Fordu. Kako vrijeme prolazi raste. Što se tiče naslovne strane, politiki na zabavnik se poboljšao po mom mišljenju. Prije je nekoliko godina naslovna strana bila načrčkana na raznim tekstovima i sa više predstavljena sa više tema i više sličica i slika. Sada se politika zabavlja vrati o tome da ima samo jednu sliku, jednu temu, jedan naslov na naslovnoj strani, što je dobro. Što se tiče izgleda naslovne strane, po meni loše je što je ovdje bar kod odmah na naslovnoj strani, također ovaj ovdje QR kod. Također natpis štampan u Srbiji, printed in Serbia, nepotrebno. Ne znam zašto je to što je tu postavljeno, to nikad prije nije bilo u zabavniku. Ne znam zašto je dakle ovaj kvadratić ovdje, kad je mogao biti upravo na zadnjoj strani zabavnika ispod Garfielda, koji već duži niz godina je prisutan u zabavniku kao dio zadnje strane. Dakle, po meni ovaj kvadratić ružno izgleda i nepotreban je. Također, ovdje je prikazan politički zabavnik, znači uokviren u ovaj ovačić gdje Paja Patak ga izgovara. Ne znam kakva su autorska prava, da li se Disney žalio za korištenje Paje Patka na naslovnoj strani, na svakoj naslovnoj strani politički zabavnika. Mislim da je ružno na ovakav način imati naslovnu stranu gdje oblačić ide prema Paji Patku i drži natpis politički zabavnik. Mnogo više su mi se sviđali stari politički zabavnici gdje nije bilo ovog oblačića sa ovom svojom šiljkom. Evo, to je samo moje mišljenje. Također ne znam zašto ovdje sad piše zavrtačka URL adresa političkog zabavnika, mislim da je to nepotrebno. Što se tiče znači naslovne strane. Forsiranje rimskih brojeva u godini isto, ja ne znam zašto se to mora tako pisati. Primjer LXXXII, dosta ljudi ne zna uopšte koji je to rimski broj, rimski brojevi se nigdje ne koriste, nemaju uopšte praktičnu primjenu. Ne znam kakva je tradicija toga da se tu prikazuje godina na rimskim brojevima. To je bilo to što se tiče nekoliko znači komentara na politički zamajnik. Da, ovdje što se tiče naslovne strane, ovo je znači prvi dan u 2021. godini. Čitaoci za mnom u zabavniju 2021. godinu. Isto loša stvar što se tiče ovog broja. Dakle, možemo reći kako možemo dozvoliti da Mraz da kaže čitavci za mnom u zabavniju 2021. Dakle, autori ovog teksta smatraju da je 2020. godina bila zabavna. A kako može biti zabavna pored toliko žrtava virusa i pandemije? Kako može biti zabavna? Dakle, zabavniju taj pridjev nikako nije se smije ovdje staviti. Naslov je mogao biti drugačiji, jednostavniji. Ovo nije nikakva fora ovakav naslov staviti s obzirom na pandemiju koja je obilježila 2020. godinu.